Koja je formula sretnog braka? Meni je ovo treći brak. I Ja to nisam htjela tako reći. I zadnji. Tako, Evo. mislim, u principu sam cijeli život bila u dugim vezama. Tako da... Je li to treća sreća? Da. Da, treća sreća. Ja sam Francu rekla iz zezancije, ovo sad ide do kraja. Ovo je sad nema. Ovo je sad i ja tebi i ti meni zadnje. Inače ćeš biti tamo zavezan. Ne, na taj način, ali tu su djeca uključena. Franc ima 3 djece, ja imam sina. Mi imamo sve skupa 4 djece. Djeca su uvijek djeca. To je najteži posao u životu. Sve žene, svi ljudi koji su roditelji, nećemo muškarce stavljati sad u neku ulogu. Mi majke naravno donosimo taj život na svijet i to je činjenica neosporna, zato smo posebne. Ali očevi su tu važni i meni se jako zapravo svidjelo da je Franc super otac. To je bila jedna stvari zašto sam se zaljubila u njega. Jer je onako jako posvećeno obitelji i djeci.